Dakle, gospodine Stašiću, dobro vam večer. Ja ću vas zamoliti da odgovorite na nekoliko pitanja za naše Pučko učilište, za kanal Zaprešićkog špigla i tako, budući da gostujete po ne znam koji puta u gradu Zaprešiću i već ste dobro poznati i htjela bih ipak da odgovorite za naše gledatelje na neka od pitanja. Eto, za početak pitanje bi bilo koliko genetika utječe na dar, odnosno koliko okruženje utječe na razvoj nekakvog umjetničkog poslanja. Naime, poznato je da je vama i otac glazbenik, da vam već kćerka ide dobro u glazbene vode, brat je također violinista. Dakle, koliko je po vašem mišljenju utjecaj genetike, a koliko je to da živite život glazbe? Da, pa mislim da sigurno predispozicija te genetike igra ulogu veliku, ali da i sam taj razvoj i život u toj okolini, evo mi u kući od malena slušamo i oca, pa i majku, pa i eto i moja kćer, zapravo prekrasno pjeva i stvarno je Aurelija, tako da, evo i svira klavir, dobiva nagrade, ali vjerojatno je to nešto što mi živimo svakodnevno u kući. Od jutra kad se probudimo do navečer je prisutna glazba i... Jedno s drugim, u stvari, jel bi se reklo? Naravno. Genetika. Ja mislim, prije svega, vjerojatno mora postojati i ljubav. Ljubav, da. Jer ima djece glazbenika ili umjetnika koji nikad neće ići stopama svojih roditelja. Pa znate, evo, mogu reći da je Aurelija htjela violinu svirati. Ne znam da li sam pogriješio, ali ja sam joj preporučio ipak klavir. A vjerojatno poznate najbolje svoje dijete, da. Zato što sam prije svega htio biti roditelj, otac, a ne profesor. Ovo je ovako da ju ja kontroliram sa strane, to je mislim najbolje. Jer teško je se suzdržati, teško je kontrolirati te emocije, biti pedagog i biti roditelj, mislim da je to stvarno nije lako i da su to rijetki. Pogotovo za one koji uče, koji moraju... Pa eto, moj odnos sa ocem, dok sam ja bio mali, dok smo zajedno surađivali. Otac je operni pjevač, tako? Da, i surađivali smo zajedno, radili smo koncerte, ali oba dvoje smo temperamentni, jako je to teško. Dobro, sljedeće pitanje bilo bi logično kako to da ste vi uzeli violinu kao osnovni instrument svoj života. Za partnericu, violinu, kraljicu budačkih instrumenta. Pa krive su vjerojatno moje sestre koje su započele s violinom dok sam ja bio jako mali i dok smo živjeli u Zagrebu, onda smo se preselili u Donju Lomnicu. One su prestale svirati violinu, ali dok sam ja došao u prvi razred, pitali smo što bi želio, odmah sam rekao violinu i tako nekako sve to krenulo. Recite nam što ovisi o glazbenom usmjerenju, odnosno što je za vas klasika? Klasika, ja sam zapravo počeo živjeti klasičnu glazbu. Kroz školovanje i sve ovo što je došlo sa strane, ovaj široki spektar ovih stilova što smo čuli večeras, došlo je postepeno. Ali klasika je zapravo kroz obrazovanje bila baza. Predajete i na glazbenoj školi već duži niz godina, koliko znam, i u Zagorju ste bili, u Novom Marofu, koliko pratim i sada u Balokoviću. Što za vas znači taj dio posla, biti pedagog mladim naraštajima? Ni tome se nisam nadao, nisam tako zamišljao put. Nisam isprva razmišljao da bi išao čisto kao pedagog raditi u školu, više sam razmišljao o nekim orkestrima, ansamblima, ali nekako iznenada je došla prilika, ponudili su mi dok sam odmah završio akademiju, pa da ne bude praznog hoda, rekao može, uletit ću u školu, pa ćemo vidjeti što će biti dalje. I eto, ostao sam ovo je 12. godina, 6 godina u Novom Marofu, sad sam u Zlatko Balokoviću, u Ivanić Gradskoj u Zagrebu, predajem violinu i stvarno je to divano, meni je to divan posao, rad sa djecom, ispunja me i dok evo sad mogu ovako koncertirati i zajedno to... Komplementarno je to, da. Stvarno je, gušta. Da li od tuda proističe vaš trenutni angažman u štrajku prosvjetara? Naravno da sam tu kao podrška i ostalim kolegama i evo tome svemu što se zbiva, mislim da smo ipak zaslužili
Zapravo to je taj koeficijent zapravo je nekakav simbol dostojanstva. Prerasto je one brojke i da je to nešto što već desetljećima se naša struka nekako gleda. Devalvirana je. Da, eto, to je. Dobro, mi želimo svi skupa podršku i uspjeha u svemu tome, jer ništa bez obrazovanih ljudi. Recite, vi često nastupate na vrlo neobičajnim mjestima kao što su regate, jedriličarske i slično. Otkud ljubav prema tome? Dobro, moja ljubav su violina i glazba, ali moja ljubav je i more. Zato što moj pradjedovi i moj djed je bio pomorac, bili su kapetani na brodovima. I zapravo je otac onaj koji je prekinuo tu obiteljsku tradiciju s oca na sina da su svi bili pomorci. Tako da more i brodovi su u krvi i to ne ide van i to će biti vječna ljubav. Ali koja je veza između glazbe i mora? Veza je glazba. Pa mislim da mene to ispunja, to je nešto najljepše što mogu uzeti violinu i na jedrilici ploveći, slušati šum mora, vjetar. Znači to su ti vječni elementi, jel, koji čine život lijepim. Bili ste u Kini, recite koliko uopće Kinezi razumiju europsku kulturu, odnosno glazbu, umjetnost? Pa to je zapravo, oni se još uvijek odgajaju kroz te naše koncerte, ta publika. Tako smo im imali jednu turneju kroz 9 gradova i bude to šarolika publika. To vam dođu ljudi tamo od male djece do staraca, do studenata. Neki spavaju, neki gledaju, neki se vesele. Ne znam, oni to još uvijek upoznavaju. Da li mislite da je ta Kina koja je toliko čudesna i prosperitetna, da li je ona budućnost za naše tržište? Da li je budućnost? Da li smo mi budućnost na njihovom tržištu? Pa mi jesmo, očigledno, stvarnost već. Da, u glazbi, da. Imaju potrebu, jel? Imaju potrebu, toliko ih ima da mogu apsorbirati zapravo sve što dolazi. Pitat ću vas ovako jedno pitanje, možda malo filozofsko. Što biste poručili mladim glazbenicima koji kreću u te vode, koji nisu sasvim sigurni što sa sobom? Koji kreću u glazbene vode? Da, samostalne. Samostalne, onda to nije sigurnost, sigurno u Hrvatskoj. Jedna lijepa sigurnost. Ali eto ga, moramo im reći da slijede kako svoj san, svoju zvijezdu i da budu ustrajni i da će se sigurno pronaći put kao onome što vole i pronaći će se način da se naći. Ne se prodavati, jel? Pretpostavljam da je to jedan od modusa. Mislim, pitanje je sljedećeg, komplementarno tome, kako se boriti protiv šunda u našim medijima, u našem okruženju, u našim klubovima i oko nas. Kako se boriti? Da, pa zapravo to su malo više poslodavci, mislim, tu igraju glavnu ulogu, nego mi možemo reći ne toga, ali teško se boriti i moramo biti dosljedni i ja isto sam dobivam svakojake ponude, ali uvijek ustrajem ići svojim putem i reći ljudima čime i što žele. Što je bitno. Ko vam je glazbeni uzor u životu? Ili imate više ih? To je teško pitanje, ali eto, glazbeni uzori su bili isprva, vjerojatno, mislim sigurno, moj otac i najbliži krug ljudi koji su bili oko mene, profesor na akademiji, Tonko Ninić, pokojni maestro Stjepan Mihaljinac, s kojim sam puno naučio. A onda ti u otkrivanju i suradnjama drugih muzičara, eto, taj krug se širi. Širi se, jel? Glazbeni afiniteti različiti, vjerojatno. Da, je. Stilski. Da, to dokazuje i koncepcija, večerašnjeg koncepta. Music without limits. Je bez ograničenja. Dobro, imat ćemo ipak jednu granicu, ali eto ga, od klasike do zabavne glazbe, plesne, filmske, muzikla, operetne, evo sad sam i u opereti Grofica Marica, kao cigan, violinist, gypsy, swinga, džeza, ajme ne znam. Znači sve bila je muzika, jel? Što biste bili kad ne biste bili glazbenik? Kako koji dan, ali onako najčešće što kažem,
Arhitektura me nekako A da? zanima i Sklad, volim to. jel? Tako, da, i možda kuhar. A i to? Ne vidi se baš ne. Zanimljivo, da, zanimljivo. Znači, u vama čuče različiti afiniteti. I ribar. I ribar, jel? To Dobro, se to se vraćamo na onu staru temu, kontempliranje da. uz Ne, zalazak ne, sunca. Otići na lignje i peška fonda u ruke. Pa evo za kraj jedno pitanje koje je vezano uz to. Radite puno zaista koliko pratim i nije to lako, iako to sve lijepo izgleda kad čovjek vidi na pozornici, ali za toga stoji puno rada. Nadam se da nije neka divna mašina, tu se sad uključila. Specijalni efekti. Kako se relaksirate i kako punite baterije? Pa, obiteljski. Odemo na neko putovanje, na neki produženi vikend u prirodu. To je nešto što mi najviše napuni baterije. Priroda, otkrivanje nekih novih mjesta, istraživanje, šetnja, šuma, Zagorje, otoci i to najviše tu po Hrvatskoj. Stvarno volimo otići u nepoznato i samo istraživati i tako nekako se smirimo misli, zaboravimo na ovu svakodnevicu. Da, na ovaj frenetični ritam. Je. Pa evo ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom intervjuu i nadam se da će vaša karijera ići dalje uzlaznom linijom kako je krenula. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vama.